Poštovani gledatelji, draga braćo i sestre, lijepo je dijeliti mir i radost, jer to je nešto što svi želimo, ali nije nešto što možemo sami stvoriti ili kupiti, nego to primamo kao dar i dijelimo drugima. I blagdan Božića je upravo vrijeme kad primamo mir i radost s neba po Isusu Kristu koji se rodio, Božjoj riječi koja je postala tijelo, Sinu Božjem koji je s neba sišao na zemlju. Da bismo mi na zemlji imali mir, veselje, kako kaže naša tradicionalna božićna pjesma. Dočekujemo Božić u našim ukrašenim domovima, kućama, sa šarenim borom, s upaljenim lampicama. Ispod bora stavljamo poklone za djecu, možda negdje u tradiciji još uvijek božićnice, jabuke, naranče, jaslice, figurice, možda i malo slame. Na stolu su raznovrsni kolači, tu je upaljena svijeća u božićnoj pšenici, možda i Biblija, križ, sveta voda koji čekaju za blagoslov. Iz mjesta gdje sam ja uvijek smo stavljali pod stolnjak i sjemenke žitarica koje smo sijali, tako da su sve to lijepi ukrasi, običaji, simboli ovog blagdana koji izražavaju našu vjeru i ljubav za Isusa Krista koji nam dolazi. U našoj proslavi Božića tražimo tu neku čaroliju, neku milinu, ja bih rekao vjerski tražimo Božji blagoslov. I to je moja poruka vama, da ćemo primiti taj blagoslov ako se pridružimo pastirima koji su došli u Betlehem pokloniti se djetešcu Isusu. I od njega su kao prvi svjedoci njegovog rođenja primili za sebe blagoslov. Pa i mi pristupimo jaslicama s ljubavlju, s molitvom i tada ćemo primiti Božji blagoslov. Tada će naše srce postati žive jaslice u kojima će se nastaniti Božji mir, radost i blagoslov. Ovo nisu samo pobožne fraze i lijepe riječi, premda u našoj svakodnevnici vidimo da je nemoguće u potpunosti živjeti tu blagoslov i čaroliju Božića. Ovo su zaista posebni dani kada ipak primamo djelić neba. Mi nismo još u nebu, ali nebo dolazi k nama sa svojim darovima da preobrazi, da blagoslovi, da usavrši, da nam pomogne u našim životima, u našim poteškoćama. I s Isusom Kristom primamo tu duhovnu snagu, primamo utjehu, primamo blagoslov, primamo snagu, novu nadu, oproštenje grijeha, dobivamo smisao, tako da s njegovom pomoći možemo kročiti kroz sve izazove i nevolje života. Božićno tajstvo ne negira realnost života i ne predstavlja nam neku magičnu utopiju koja će u trenu riješiti sve naše probleme. Jer zaista upravo je to značenje Božića, da Bog dolazi k nama. Isus se rodio u štalici, došao je da bi živio ovo ljudsko iskustvo koje je ispunjeno i sa žalosti, sa boli, sa siromaštvom, sa progonstvom, sa nerazumijevanjem, na kraju i sa smrću. Sve to dakle Isus proživio i ako se htio roditi i doći na ovaj svijet, roditi se u štalici, onda se sigurno i danas želi roditi u našem svijetu koji je izmučen ratovima, u našim obiteljima koje su opterećene brigama, u domove svih onih osamljenih, nemoćnih, bolesnih, siromašnih, u srca svih nas slabih i grešnih ljudi. Život na zemlji nije idealan. Ispunjen je naporima, bolima, nevoljama. U zadnje vrijeme to osobito osjećamo u brojnim ratovima i sukobima u svijetu. Osjećamo to i u društvu, u podijeljenosti i netrpeljivosti. Osjećamo to u nepoštivanju svetosti života i ljudskog dostojanstva. Mogli bismo dugo nabrati te društvene i osobne probleme koji nas nalaze. I baš te poteškoće nam pokazuju da trebamo pomoć s neba i da trebamo onda i pomagati jedni drugima. I to je razlog našeg slavlja Božića. Slavimo i radujemo se daru Isusa Krista, koji se rodio kao čovjek i postao nama blagoslov i spasenje. On je sada naš život. Više ne živimo samo sebi. Sada živimo, kako to molimo i na svetim misama, po Kristu i s Kristom i u Kristu. U njemu postajemo djeca Božja i u njemu se međusobno povezujemo kao braća i sestre, tako da božićno tajstvo, Isusovo rođenje, jedno preobraženje našeg ljudskog dostojanstva i zajedništva i u osobnim obiteljima i u cijelom svijetu, jer smo u Isusu Kristu svi međusobno
istinski braća i sestre. Vjerujem da vam je svima poznata božićna priča kako su Josip i Marija stigli u Betlehem na popis stanovništva zbog velike gužve ljudi koji su tamo bili. Nisu mogli naći mjesto u prenoćištu, svratištu, nego su došli u neku spilju, u štalicu pod vedrim nebom i tamo je Marija rodila svog sina Isusa i tada se to tamno nebo rasvijetlilo, pojavili su se anđeli, pozvali pastire, potom i zvijezda repatica do tog je mjesta dovela kraljeve mudrace iz dalekih krajeva. To je središnji događaj Božića, ali Božić je jedno veliko tajstvo koje izražava puno više od tog događaja u Betlehemu. Možemo ga zaista zvati središnjim događajem naše ljudske povijesti, jer mi brojimo naše godine, kalendar se temelji na Isusovom rođendanu, pa mjerimo vrijeme na prije i poslije Krista. I vi možete nabrojati velike povijesne događaje, ratove, revolucije, civilizacije, ali nema niti jednog događaja tako značajnog za našu povijest kao što je to bilo Isusovo rođenje, odnosno dolazak Boga na svijet da bude s nama, da nas preobrazi. To je jednako stvaranju, jer je to novo stvaranje gdje mi ljudi, smrtni ljudi, dobivamo sada božansko posinjenje. No, rekoh, taj Božić u Betlehemu nije sva punina Božića, o njemu nećemo nikad do kraja sve izreći. Ja bih rekao da postoje 3 Božića. Prvi se dogodio još prije stvaranja svijeta, jer Božić je rođenje Sina, a Sin Isus je u Ocu, kao što govorimo u vjerovanju, jednorođeni Sin Božji, Bog od Boga, svjetlo od svjetla, prije svih vremena, rođen, nestvoren, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno. Dakle, prije nego što je Bog stvorio svijet, rađa svoga Sina. Postaje Otac u Duhu Svetome, imamo Boga koji živi i koji želi komunicirati svoj život i zato nas stvara i daje nam život. Zatim imamo Božić koji slavimo, koji obilježavamo na kalendaru 25. prosinca, Isusovo rođenje u Betlehemu prije 2025 godina. Dakle, prvi Božić prije vremena, drugi u središtu, u punini vremena, a treći Božić događa se danas, kada ta stvarnost koja postoji u Bogu oduvijek, koja je ušla u svijet u Betlehemu, dolazi i u naše živote. Gospodin Isus Krist, jedinorođeni Sin Božji, sada, nakon što se rodi od Marije Djevice po Duhu Svetom začet i došao na svijet, on kuca na vrata našeg srca i želi se tu nastaniti. Imamo tu jednu tragičnu, tužnu priču u Evanđelju koju spominje Ivan Evanđelist kad kaže k svojima dođe, a njegovi ga ne primiše. Ta slika Josipa i Marije kako kucaju na vrata i nitko ih ne prima je slika odbijanja Isusa Krista. Ljudi koji nemaju vremena ili ne žele Isusa primiti. Pa to je pitanje za nas. Hoćemo li ga mi primiti? Jer bez Isusa Božić može biti jedan trenutak zabave, možemo imati malo ukusniji ručak, ali to će biti samo vanjska proslava ako ne primimo istinski Isusa Krista. I zato on dok kuca na naša vrata ovog Božića, traži da ga s vjerom i s ljubavlju primimo, da nađemo mjesta u našem životu za njega, da ne budemo kao ti mnogi koji nemaju vremena, nemaju mjesta, nemaju ljubavi za njega. I piše u Evanđelju, onima koji ga primiše, dade moć da postanu djeca Božja. To je to jedno veliko dostojanstvo koje smo već spomenuli i koje nam govori da smo preobraženi, da više nismo samo mi ljudi, da smo sada oživjeni u Kristu, da smo u njemu spašeni, da živimo jednim novim blagoslovljenim životom. Prisjećam se riječi svetog pape Leona Velikog. On je rekao, kršćanine, prepoznaj svoje dostojanstvo. I filozofi nam govore da spoznamo sami sebe. Čujemo često tu poruku danas u svijetu, budi svoj, čini što ti srce želi, ostvari se, ispuni svoje potencijale. Ali mi ništa ne bismo imali i ništa ne bismo mogli učiniti sami za sebe. Svoj život, svoj identitet, svoju vrijednost nalazimo u ogledalu. Pred svijetom, pred drugim ljudima i u konačnici u Bogu. Moje ime koje imam dobio sam od roditelja. Moju službu kao svećenik vršim u odnosu prema ljudima s kojima djelujem, s kojima se molim. Tako i mi sve što imamo i sve što jesmo živimo u odnosu prema svijetu u kojem se nalazimo, prema ljudima s kojima živimo i radimo i prema Bogu koji je temelj, izvor našega života.
I Božić nas vodi tom otkrivanju istine o nama samima, o tom dostojanstvu koje imamo u Isusu Kristu, o dostojanstvu koje imamo i o božanskom životu koji nas ispunja i vodi izvan granica ovoga svijeta. Naša duša, naš duh stremi iznad granica zemlje do vječnosti, do neba. Zato ova rečenica svetog Leona Velikog i danas je aktualna. Ja sam je rekao do pola, sada ću je nastaviti do kraja. Kršćanine, upoznaj svoje dostojanstvo. Postani sudionik božanske naravi. Nemoj se grešnim životom vraćati na prijašnje nedostojno ponašanje. Na početku ovog obraćanja spomenuo sam kratko naziv pjesme Svim na zemlji mir veselje. Ta pjesma se kasnije nastavlja lijepim tekstom. Dobre volje, svaka duša, grijeha neka već ne kuša, nego slavi, diči Boga što je poslao sinka svoga. Mir i veselje nastaju kada stojimo polak Božje volje, kada slijedimo Božju volju, kada se čuvamo grijeha i kad hvalimo i dičimo Boga. Tako i ova i druge naše tradicionalne božićne pjesme izražavaju lijepu vjersku poruku i naš su odgovor na Kristovo rođenje. Pozivaju nas da doživimo i slavimo u veselju i u miru te blagoslove koje nam Isus Krist donosi. A onda i da se čuvamo grijeha i da Boga hvalimo. To je naša molitva da On pohodi ovaj svijet, da nam pomogne u našim nevoljama naći snagu kako svladati te izazove u zajedništvu. Podsjećam na kraju da je ovaj Božić također 2025. godine početak jubilejske godine, svete godine, 2025 godina od Isusovog rođenja. U crkvi taj jubilej slavimo pod geslom biti hodočasnici nade. I taj jubilej svjedoči o važnosti Kristova rođenja na Božić. Božić je događaj koji su narodi prije Krista s vjerom čekali. Događaj koji mi danas ljubavlju slavimo i prihvaćamo. I događaj koji u nadi čekamo da u punini Božji mir i radost zahvate svijet. To je onda eshatološka poruka te budućnosti kada ovaj svijet i ovo vrijeme umine, da ćemo u nebu zaživjeti ono što sada primamo u darovima i što dijelimo i tražimo s Gospodinom i u blizini jedni drugima. Jubilej jedno vrijeme, sama riječ kaže, slavlja, radosti, zanosa, veselja. Kada se spominjemo nekih važnih događaja u osobnom životu, slavimo jubileje 25 godina ili zlatni jubilej 50 godina. Tako u crkvi svakih 25 godina na poseban način se spominjemo dolaska Sina Božjega na svijet. I to je onda 2025. godina što imamo svaki 25 godina u crkvi, sada počinje i poziva nas na veću vjeru, radost, ljubav, mir i nadu, ali također da iskoristimo to vrijeme kao vrijeme primanja Božje milosti, da tražimo oproštenje, da se pomirimo s ljudima. Također vrijeme da prihvatimo odgovornost za poslanje i zadatak koji nam Bog daje u svijetu. Evo, s ovim Božićom idemo i prema novoj godini, ali i prema jednoj jubilejskoj godini. Neka to bude dodatan poticaj da se trudimo čuvati blizinu Božju, Božji blagoslov u našim srcima, u našim obiteljima i da ga širimo tamo gdje živimo, u mjestima gdje radimo, u našoj zemlji i u ovome svijetu. Puno puta sam danas ponovio dvije riječi. Mir i radost. One su u središtu Božića. To nije teologija koju treba naučiti, nego su to darovi novorođenoga kralja, malog djetešca Isusa, koje mi primamo od njega i koje dijelimo međusobno, koje dijelimo s bližnjima. Dragi prijatelji, svi ljudi dobre volje, neka vas ispuni mir i radost Božića, da ga lijepo proslavite i blagosloveni uđete u novu godinu. Blagoslovljena vam i baš, Želim vam blagoslovljen i radostan Božić. Kakav divan, baš sam